Dobro vam večer u Otvorenom. Što hrvatskom nogometu donosi izgradnja kampa u Velikoj Gorici? Hoće li se realizirati projekt novog Maksimira? Kad će krenuti obnova Poljuda? Kad su na redu stadioni u manjim sredinama i što je s drugim sportovima? O tim temama razgovaramo s našim gostima, gospodin Marijan Kustić, predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Dobro večer. Gospodin Josip Pavić, državni tajnik za sport. Dobro večer. U Puli kolega Robert Mateoni. Dobar večer. Gospodine Kustiću, krenimo od vas. Dakle, potpisali ste danas ugovor, odnosno sporazum sa vladom o ustupanju zemljišta za izgradnju nogometnog kampa u Velikoj Gorici. Ako sam dobro sve podatke ja pobrojala, sad niste baš bili puno otvoreni o tome danas, ali 4 igrališta, tribina za nekoliko tisuća gledatelja, višenamjenska dvorana, 15 milijuna eura sve to skupa košta. Kad ćemo znati konkretne obrise projekta? Pa dobro, prije svega hvala, pozdravljam sve vaše gledatelje i drago mi da ste upravo napravili ovakvu emisiju kada je u pitanju infrastruktura, općenito i sportska, a evo sad tema je kamp i vjerojatno i stadioni. Otprilike ste rekli, danas sam rekao i za medije, da će biti cirka negdje oko 15 milijuna eura, ali da ćemo konkretnije o tim stvarima kad se napravi sam idejni projekt i sva ostala dokumentacija koja je potrebna da se pripremi, ali okvirno 4 terena, dvorana, glavna zgrada, skladište, tako da evo, to je u tom smjeru. 5 godina je rok da se zemljište privede namjeni. Kad bi očekujete da bi zaista mogli početi s radovima? Koliko očekujete da bi se moglo potrošiti vremena na dokumentaciju? Pa ja očekujem da se, kako se i ovo sad išlo, dosta brzo razvijalo i uistinu evo pohvala i zahvala gradonačelniku i gradskom vijeću koji su uistinu bili efikasni i konkretni u ovom slučaju. Vrlo brzo riješili sve potrebito da bi došli danas do toga da se potpiše ugovor. Ja vjerujem do nove godine da bi mogli riješiti sve potrebito da se može u 24. krenuti raditi. UEFA, FIFA, HNS to su financijerili, tako? Mi financiramo naravno u suradnji sa UEFA-om, FIFA-om i naravno sa još nekim od partnera. Dobro. Što će ovo značiti zapravo za Hrvatski nogometni savez? Pa, ovo je velika stvar, ovo je nešto, neka čežnja koja je već 20 godina se želi napraviti i kamp i evo ja sam sretan i ponosan da i kao predsjednik, ali naravno i nakon ovih velikih rezultata koji naši igrači već dugi niz godina rade, mislim da zaslužuju tako nešto. Mi, ja kao predsjednik i moji suradnici, izvršni odbor i cijeli savez, od nas se očekuje ovakvi neki koraci da se naprave. Velika je tu stvar što smo imali veliku podršku i Vlade Republike Hrvatske na čelu sa premijerom Andrejom Plenkovićem, koji je prepoznao i rezultate i cijeni sve ono što je napravilo se u hrvatskom nogometu, a i općenito u sportu. Pa smo došli u ovu situaciju i naravno da zahvaljujem na tome, na zemlji, a ja vjerujem da će na tim terenima i u kampu nicati i novi Modrići, Lovreni, Perišići i ostali igrači. Tako zanimljiv izbor baš te dvojice igrača, nešto pa, se spominje ovih dana u medijima po nekom drugom poslu. HNS je dao jedno, evo kad su već otvorili, HNS je dao priopćenjem potporu naravno dvojice igrača. Koliko je to opterećenje? Pa, optužica koja se pojavila. Pa mislim, opterećenje. Sigurno da je pogodilo i njih, pogodilo je nas i mi smo dali svoje priopćenje. Sigurno da stojimo uz njih i kao predsjednik naroda sam razgovarao i sa Dejanom i sa Lukom i mislim da će to biti se dobro i, kažem, evo, podrška apsolutno, a što se tiče samog razgovora, to sam rekao i danas, ipak to će ostati između nas. Gospodine Paviću, dakle, ustupanje zemljišta, vlada je tu dala svoju potporu. Što se očekuje, kakav bi trebao biti učinak za hrvatski nogomet s ovim projektom? Pa, kao što i predsjednik najavio, mislim da je ovo vrhunska stvar. Ja ne bih rekao samo za hrvatski nogomet, nego i za hrvatski sport općenito, koliko se u idejnom projektu, vjerujem da je hoće i napravi. Ta sportska dvorana koja će biti, naravno, u prvom pogledu servis nogometašima, ali vjerujem da će koristiti to i ostali hrvatski sportaši. Ogroman zamah za budućnost i za razvoj nogometa u nas i stvarno sam uvjeren da, kao što je i Marijan rekao, da nove generacije se imaju čemu radovati na tome. Gospodine Mateoni, povijesni korak, tako se danas ocjenjuje potpisivanje toga sporazuma. Što biste vi rekli o značaju ovog događaja koji je danas dogodio i početku jednog novog projekta za hrvatski nogomet? Dobro, ne treba biti osobito mudar da bi se zaključilo da je to izuzetna stvar za hrvatski nogomet. Slučajno sam bio svjedok jednog drugog vremena kada je jedna delegacija Hrvatskog nogometnog saveza već 1992. godine boravila u Medulinu razmišljajući o tome da krene sa
organiziranjem jednog kampa za reprezentaciju. Eto, dočekali smo 2023. godinu i mislim da prvi puta nakon toliko godina jednostavno vidim obrise da bi se to moglo napokon konkretizirati, što se trebalo po meni već davno učiniti što se tiče hrvatskog nogometa, ali bolje ikad nego nikad. Ministar graditeljstva Branko Bačić danas je govorio i o izgradnji novoga stadiona u Maksimiru u Zagrebu, pa je ovo što je rekao među ostalim. Radimo i provodimo i podimo kraju aktivnosti kako bismo osigurali pretpostavke za izgradnju hrvatskog nacionalnog stadiona u Zagrebu u Maksimiru. I u tijeku su pregovor i razgovori sa zagrebačkom nadbiskupijom kako bismo razriješili sve imovinsko-pravne odnose koji u ovom trenutku su prepreka rješavanju izgradnje samoga stadiona i moram reći da ti razgovori sa zagrebačkom nadbiskupijom idu u najboljem pravcu i da ćemo, ja se nadam, vrlo brzo riješiti pitanje međusobnih odnosa, a što će onda biti podloga za izgradnju nacionalnog stadiona na lokaciji Maksimir u Zagrebu. Gospodine Paviću, govorimo o stadionu Maksimir, ne o nacionalnom stadionu. Malo krivi izraz možda upotrijebio ministar. Ministar i tekako dobro vodi pregovore sa zagrebačkom nadbiskupijom. Ono što sam ja upoznao, stvarno imam ogromnu podršku same nadbiskupije i kako je on sam rekao, pri kraju su i ti pregovori o vraćanju, odnosno o rješavanju imovinsko-pravnog odnosa s njima i kako je sam rekao, to će biti stvarno odlična podloga za obnovu kasnije Maksimira i drugih stadiona. Neovisno o tom projektu, ali će se krenuti i u obnovu, ja mogu sad reći, i drugih stadiona. Govorit ćemo još o tome, zadržimo se za sad na Maksimiru. Dakle, kažete da pregovori dobro napreduju. Koji je nekakav preduvjet da bi se zapravo i došlo do dogovora? O čemu se radi, na čemu se važe? Jel? Pa, mora se naravno naći zajedničko rješenje i sa crkvom, sa nadbiskupijom i to ide stvarno prema planu. Vjerujem da će se i to u što kraćem periodu riješiti, da se može onda konkretno suradnji s gradom raditi na obnovi Maksimira. Gospodine Kustiću, govorili ste već o tome u našim emisijama, dakle, reprezentacija će igrati na više lokacije, ali govorimo sada malo o Zagrebu. Kakav stadion zapravo treba reprezentaciji, kakvi gabariti, kakvi kapaciteti, što kažu UEFA-ni kriteriji? Što bi nam trebalo? Mislim da je tu dosta jasna situacija i kad je u pitanju ovdje, hvala i gospodinu Bačiću koji u istinu si da ovo je veliki trud da se sve ovo i realizira. Naravno, on je tu istaknuo, zato sam i primijetio da ste odmah stavili, zato što je natuknuo da je to je kao nacionalni stadion, ali rekao sam i danas, nacionalni stadion je svugdje gdje god bude igrala hrvatska nogometna reprezentacija. Znači, ovdje se radi o izgradnji novog stadiona na mjestu gdje je sadašnji stadion Dinama, u Maksimiru, što apsolutno je velika stvar i to je stvarno nešto dobro za hrvatski nogomet, ali naravno da će nacionalni stadion biti u Splitu i u Rijeci i u Osijeku i u Puli. Ponavljam, gdje god mi igramo i veseli me sve to. Veseli me ova najava da su blizu realizacije dogovora sa zagrebačkom nadbiskupijom i da se to riješiti i ako Bog da da se krene prema tome da se napravi novi stadion. Ali tako naravno da me veseli najava, evo što je rekao i gospodin Pavić, da će se krenuti i sa ostalim stadionom i sa infrastrukturom u rekonstrukciju. Tako da evo, to su veliki veći koraci. Gospodine Mateoni, 800 milijuna kuna je ubačeno u Maksimir, pa imamo to što imamo danas. Danas se moderni stadion je sa nekakvih 30.000 gledatelja kapaciteta, a za Zagreb se govori da bi možda bilo optimalno 32.000 gledatelja. Grade za nekakav budžet oko 100 milijuna eura. Je li to nešto što bi bilo optimalno za Zagreb i za, naravno, središnji dio hrvatskog nogometa koji se slijeva ovdje? Pa mislim da kapacitet stadiona do 35.000 gledatelja da bi bio i više nego dovoljan za Hrvatsku. Ja mislim da se zapravo najveća stvar koja se dogodila u tih posljednjih godinu dana, to je da je napokon hrvatska državna politika donijela odluku da se ide u rješavanje infrastrukture nogometa. Dakle, čekali smo 32 godine da bi se to dogodilo i napokon se dogodilo. I vidimo da kada politika to odluči, onda se sve počinje rješavati korak po korak. Uopće, ovako subjektivna je procjena da će to biti sigurno riješeno. E sada, kakvi će biti modaliteti stadiona 35-30 i u kojem će on, koji će gabaritima biti, kako će se financirati, to je sad jedna druga faza, ali mislim da je najključnija faza ovo što se dogodilo, kao po pitanju kampa, tako i po pitanju stadiona, da je krenuo proces. Proces je, mi se čini, barem ovako sa strane i sa velikom nadom, nezaustavljiv,
a sada detalje kakvi će biti oni nacrti, kakvi će biti projekti, kakvi će biti komoditeti tog stadiona, to ćemo prepustiti struci i arhitektima. Gospodine Paviću, u početkom mjeseca, u stvari početkom prošloga mjeseca, grad Zagreb je predstavio kako će izgledati projekt stadiona u Kranjčevićevoj. Tada je rečeno, među ostalim, možemo i pokazati taj stadion, mislim da imamo fotografije, pa molim režiju da pokažemo. Dakle, stadion kako će izgledati u Kranjčevićevoj, ulaganje oko 20 milijuna eura, radovi bi trebali početi na proljeće iduće godine, međutim, uređenje toga stadiona je preduvjet da bi se zapravo krenulo i sa uređenjem Maksimira. Tomislav Tomašević je rekao u tom trenutku gradonačelnik Zagreba da će do kraja njegovog mandata se postići dogovor za izgradnju Maksimira. E sad, o kakvim rokovima to zapravo pričamo? Naravno, najvažnije je da se ide sa time svime skupa. Međutim, ako je kraj mandata ove aktualne vlasti u Zagrebu proljeće 2025. pa dokumentacija, natječaj, rušenje, izgradnja, još ćemo malo sve to skupa pričekati, čini mi se. Možda je mislio na kraj mandata vlade, do kraja mandata ove vlade. Nije, vjerujem da će se stvarno to pokrenuti puno ranije, ne samo za Maksimir, nego za... Konkretno, u prvom slučaju ćemo ići sa sufinanciranjem dva stadiona u Hrvatsku. O tome ćemo stvarno uskoro više saznati, jer ovo što i predsjednik Kustić kaže, nije nacionalni stadion samo u Maksimiru, nego svi oni gdje igra Hrvatska. Svu sreću dobili smo sad u Osijeku jedan vrhunski stadion koji zadovoljava kriterije da na njemu može igrati hrvatska reprezentacija. Imamo takav u Rijeci i mislim da smo na dobrom putu, da ćemo postići dogovor. Mi smo tu kao ministarstvo da pružimo maksimalnu podršku gradovima koji su praktički i vlasnici tih stadiona, da omogućimo sufinanciranje i kroz jednu sinergiju da omogućimo bolje uvjete našim nogometašima. Dobro, već jedno desetak mjeseci se zapravo priča o ovoj temi, o izgradnji i obnovi stadiona. Čekamo još te prve potpise. Pa kad će biti neki prvi potpis? Pa evo, danas je bio jedan za kamp, a za stadion? Biće i to uskoro. Biće uskoro. Gospodine Kustiću, kada smo govorimo o Kranjčevićevoj, isto tako je rečeno da će Kranjčevićeva biti stadion četvrte kategorije prema kriterijama UEFA, kažu u gradu Zagrebu, što je dovoljno za odigravanje europskih utakmica i utakmica reprezentacije. Kako vam se čini ta opcija u međuvremenu dok Maksimir ne bude gotov, što se Zagreba tiče? Pa dobro, dobro je rekao, evo, slušamo gospodina Mateonija što je rekao, bitno da se pokrene, a onda je na nama svima da se to na koncu i realizira. Godinama se pričalo, ali evo, napokon smo krenuli i nešto konkretnije i sigurno da je ovo, jako mi se sviđao sam i kad sam zadnji put razgovarao s gradonačelnikom grada Zagreba, pokazao mi je ovo i uistinu veseli me. Ja se duboko nadam da će to ubrzo zaživi, da se krene s tim raditi. Naravno, kad se to pripremi, da će se krenuti prema Maksimiru. Ali najbitnije je napraviti sve ove predradnje da bi se moglo sve pripremiti konkretno sa svom dokumentacijom. A onda je pitanje, kad je u pitanju i sam Maksimir, način na koji će se i sami financirati i na koji će se to sve realizirati. Ali bitno je, kažem, evo, da se pokrenu ove stvari, da se realiziraju ovi razgovori i pregovori sa crkvom. I evo, što se tiče samog ovog projekta stadiona u Kranjčeviću, mislim da je ovo odlična stvar i naravno da sam kao predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza sretan da ide ovako nešto. Idemo malo južnije prema Splitu. Obnova Poljuda isto tako je na dnevnom redu. Procjena je 30 do 40 milijuna eura da je potrebno. Evo planova grada Splita. Naš osnovni cilj je da Hajduku pružimo evropsku perspektivu i da to ostane narodni klub, da može zadovoljiti svoje ambicije, a naročito da onda može razvijati svoju mladu akademiju dalje. I zato smo predočili jedan plan u tri faze. Prva faza je obnova Poljuda, druga faza je rekonstrukcija dijela sportske infrastrukture o Poljuda, a treća faza je eventualno novi stadion na Brodarici, ali to nakon studije izvedljivosti. Ova prva faza, to je obnova Poljuda, u nju krećemo praktički odmah i ona bi koštala od 30 do 40 milijuna eura i tu očekujemo veliku pomoć države. Ono što mi očekujemo da država bude pravedna, da onoliko sredstava koliko odvoji za stadion u Maksimiru ili za novi stadion Dinama, da isto toliko da i Hajduku i isto tako da pomogne obnovi Poljuda. Na što može grad Split računati? Može računati na apsolutnu podršku u ministarstvu i to ne samo deklarativnu, nego i konkretnu financijsku za sljedeću. Za 2024. i 2025. su praktički osigurana sredstva u proračun upravo za obnovu stadiona i to u iznosu od 27 milijuna eura, što ćemo se složiti, ipak je respektabilna brojka. Ponavljam, gradovi su vlasnici tih stadiona, i Poljuda i Maksimira, a u nama će imati stvarno partnera koji je spreman pomoć da nogometni stadioni dođu na razinu kakvu naša reprezentacija zaslužuje.
Malo za sad kada gledamo stadione koje su u drugim zemljama, onako, malo vam je neugodno u nekom trenutku, gospodine Kustiću. Ha, pa, svjesni ste, svi smo mi toga svjesni. I naravno da idemo po utakmicama, vidimo koji su stadioni i gdje, na kojim kakvim stadionima igramo, ali čemu sad vraća se na sve to kako je, šta je. Bitno je da se krene, bitno je da se pokreće ova priča i kad je u pitanju i Maksimir, kad je u pitanju Poljud, kad je u pitanju ostali stadion, kad je u ulaganju u infrastrukturu. Mislim da je to jako bitno, da trebamo gledati u budućnost, a na nama je, mi smo sad na tim pozicijama, da radimo na tome i da uspijemo što više toga realizirati. Gospodine Mateoni, maknemo se za trenutak od Europe i od reprezentacije. Govorimo malo o prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Govorimo o ulaganjima u stadione, pa možda čak i niže lige i škole nogometa. Koje biste rekli da su nekako ključne, kritične točke zapravo sportske infrastrukture kad je nogomet u pitanju u Hrvatskoj za hrvatske potrebe? Pa, to je dobro pitanje. Ova priča oko gradnje stadiona i koji će, pretpostavljamo da će se realizirati, jer realizacija, moramo biti svjesni, neće biti tako jednostavna. Evo, ja sam danas malo istraživajući samo primjer Italije, koja ima prosječno star stadione od 70 godina, oni su visoko nogometna nacija i bogatija su puna nacija od Hrvatske, pa imaju velikih problema u izgradnji infrastrukture, pogotovo stadiona, pogotovo na birokratskom planu, i čak i neki projekti koji su saživjeli su u nekom prekidu, dakle vrlo je komplicirano to raditi. Što se tiče Hrvatske nogometne lige, odnosno klubova koji su zapravo baza nogometa, reprezentacija je samo nadgradnja koja sakuplja, ono kako se kaže, vrtnje, ono što stvore klubovi. Mislim da je kritično zapravo trening kampovi. Trening kampovi, ovaj kamp koji će imati Hrvatski nogometni savez je po meni dobro strukturiran. Jako je dobro da nije samo verziran za nogometnu priču, jer Hrvatska nije tako velika država da si može dozvoliti, kao recimo Engleska, Italija i Francuska, posebno isključivo nogometni kamp, ali je jako važno da se klubovi opreme sa 2 do 3 pomoćna terena, pored onih glavnih koje imaju na stadionima, jer bez takvih infrastrukturnih sadržaja ne možete vježbati sa mladima, ne možete vježbati sa seniorima kad je loše vrijeme. Dosta klubova, pa čak i među ovim najvećima, osim recimo Dinama i Rijeka, koja je napravila svoj centar na Rujevici 2015. pa eto sad na sreću i Osijek koji ima fantastične uvjete na Pampasu. Uglavnom drugi imaju poprilične probleme sa trening površinama, tako da u tom konceptu razvijanja infrastrukture kad su u pitanju stadioni, bilo bi jako dobro i imati plan strateški da se stvore uvjeti za stvaranje kampova pri klubovima, jer je to zapravo tehnologija i proizvodnja nogometaša u Hrvatskoj. Gospodine Kustiću, danas je bilo i pitanje, čini mi se, na konferenciji za novinare vezano za kampove HNS-a potencijalno i u drugim krajevima Hrvatske. Rekli ste da to za sad nije u planu. Kako onda zapravo potaknuti, svakako s obzirom i na geografsku širinu Hrvatske i kako je država posložena, za jednu Slavoniju bite, kako puno značio jedan kamp stadion HNS-a ili nekog velikog kluba Osijeka da to vuče, za jednu Dalmaciju bi pite kako puno značio jedan kamp, je li se razmišlja u tom nekom smjeru? Mislim da ovdje je gospodin Mateoni jako dobro ovo rekao, i ono što je potrebno, ono što osobno isto mislim, je da bi bilo puno bolje da svaki klub može imati jedno pravo pomoćno igralište ili dva pomoćna igrališta, ovisi o stupnju kojem se natječu i naravno o sredinama kakve. Nije isto biti na otoku, nije isto biti u Slavoniji, u Istri ili ne znam, negdje drugdje u Dalmaciji ili na sjeveru, ali definitivno ono što ovoga bi bilo bitno, evo mogu sad i naglasiti kad smo se dotakli i pomoćnih terena i svega ostalog, što je jako, jako bitno u tim sredinama. Ima sredina koje uistinu imaju samo jedan teren, teško je tu nešto konkretno i dobro napraviti, ali pretežno i vlasnici svih tih objekata su gradovi i općine. I naravno, dok se dođe do same dokumentacije, pripreme, pa pomoćnih radova, pa natječaja, svega onog što trebaju napraviti, prođe jako, jako puno vremena, pa se promijeni malo vlast, prođe to sve i tako. Ali ono što je bitno naglasiti, da smo mi evo u protekle 4 godine uložili preko 20 milijuna eura kad je u pitanju infrastruktura, preko 25 terena s umjetnom travom i 8 hibridnih terena što smo napravili. Pokazalo se jako dobro, ali sigurno da bi još puno toga trebalo napraviti. Gospodine Paviću, imali inicijative možda od strane općina, od strane gradova? Imamo sad te zaista velika sredstva u nacionalnom planu oporavka i otpornosti, da se zapravo ide šire malo gledati, jer ono što je zapravo interes i države i jedinica lokalne samouprave u prvom redu, to je ipak djeca,
To su studenti, to su srednjoškolci, to su rekreativci, to je amaterski sport. Profesionalni sport se, možemo reći, ipak snalazi već nekako sam za sebe, osim naravno ovih velikih infrastrukturnih zahvata. U svakom slučaju ima inicijative i mi ih u ministarstvu itekako pratimo i kroz naše natječaje za obnovu sportske infrastrukture, gdje je u zadnjih 5 godina stvarno impozantna brojka i uložena i nastavit će se i u sljedećim godinama. Ono što ste i sami spomenuli kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti je osigurana ogromna alokacija, mislim da oko 220 milijuna eura. Ima li inicijative, ima li projekata, je li se već radi konkretno? Bilo je projekata upravo za tu sportsku infrastrukturu koja je u funkciji turizma i ona će biti sad u procesu evaluacije i tu će isto tako se poboljšati. A u funkciju nas i naše djece? Kako smo tu stojimo? Ima i tu itekako je obnovljeno i projekata od dvorana, pa i sami i bazena. Recimo u Splitu je obnovljen bazen na Zvončacu upravo kroz sufinanciranje našeg ministarstva. Taj bazen je sada potpuno u funkciji i ljeti i zimi, obnovljena strojarnica, da ne spominjem atletske staze u Kninu, Karlovcu. Tako da se radi itekako na obnovi općenito cijele sportske infrastrukture. Ogromna su bila ulaganja, samo ove godine se završava se sad upravo natječaj preko 5 milijuna eura, sljedeće godine ja se nadam da će biti i više, mora se pokrivati, ali ovo što je i gospodin Kustić rekao, klubovi su ipak primarno obveza jedinica lokalne, područne, odnosno regionalne samouprave, a mi im tu dajemo podršku koliko god možemo. Mi prema zakonu smo dužni skrbiti u nacionalnim savezima, to i radimo, ali nalazimo načina i kroz organizaciju velikih sportskih manifestacija, kroz primjerice LAN i Evropsko prvenstvo u Splitu, gdje je vlada kupila praktički 2 bazenske školjke, od kojih jedna će završiti u Imotskom uz pomoć Splitsko-dalmatinske županije, druga je trebala biti u Splitu, međutim oni su odustali od tog projekta, tako da će se prebaciti u Zadar. Koristimo razne načine za poboljšati uvjete, jer mislimo da to sport i zaslužuje. Gospodine Kustiću, kada se govorilo o obnovi drugih stadiona, Osijek sad ima stvarno sjajan objekt, prekrasan, Rijeka koja ima novi stadion, ali još uvijek te tribine zapravo nisu natkrivene, pa su tu onda opet u problemu. Spominjao se Zadar, koji znamo nažalost kakva se tragedija tamo dogodila i pogibija Hrvoja Ćustića, prošlo je već punih 15 godina od toga, a nije se baš previše pomaklo, doduše ni klub nije baš blizu prvoj ligi. Spominjala se Pula i Varaždin po pitanju obnove i natkrivanja tribina, jako puno projekata zapravo. Je li se nešto događa konkretno po tim manjim pod navodnicima stadionima i sredinama? Pa ja mislim da će uskoro se donesti odluka na vladi kad je u pitanju financiranje, to jest izgradnja i ulaganje kad je u ovi stadioni, kad to što ste sad malo prije naveli, sigurno da ima potrebe za ulaganje i u Puli, i u Rijeci, i u Varaždinu, i u Koprivnici. To su sredine gdje definitivno i vjerujem da će tražiti preko ministarstva financiranje i ulaganje u samu infrastrukturu, ali samo najava, evo danas smo čuli i na sastanku koji smo imali da će uskoro se donesti ta odluka, tako da evo ja vjerujem da se ide u tom smjeru. Naravno da za sve to potrebno je financijska sredstva, tako, to je najbitnije i u klubu i kad je u pitanju nacionalni savez, kad je u pitanju samo ulaganje, ali ja vjerujem, evo, gledajući sad od 2016. do danas da je 300% se diglo za izdvajanje za sport i ja vjerujem da će se iznaći sredstva i da će se krenuti u ovom smjeru. Kažem, pomaci su veliki. Danas, evo, kad je u pitanju kamp, danas, sutra, Maksimir, Krančevićeva, Poljud i ovi ostali stadioni, mislim da se ide u dobrom smjeru. Jedan veliki zamah, gospodine Mateoni, ali isto tako jedan vrlo ambiciozni zamah. Malo prije ste govorili da može svašta zapravo poći i po krivu, pa čuli smo sad sve te projekte, jako puno toga će se raditi, nadamo se da će se sve i realizirati što je navedeno. Vi ste se tijekom svoje karijere naslušali i obećanja i najava, pa kako vam se sve ovo skupa čini? Je li preambiciozno? Možemo li mi sve to? Meni se čini, moja subjektivna procjena kao promatrača sa strane i analitičara sporta, ovo je obećavajuće da će krenuti sa rješavanjem infrastrukture u nogometu kad govorimo o stadionima. Kamp HNS-a, dakle, čini mi se da isto možemo kazati kad se dogodi na ovakvoj razini potpis dodjela zemljišta koje je jako važno i atraktivno, to su već znakovi, dakle, da je to nešto konkretizirano i da je neki proces krenuo. Ono što bi trebalo biti malo, po meni, ispalo je malo sa strane sad dok ovo razgovaramo, ali to je, ne smijemo zaboraviti da građenje objekata, koliko god oni nama nedostaju, koliko god su oni bili do sada ruinirani, stari, socijalistički,
Poanta je da je najvažnije ljudstvo, dakle najvažniji su sportaši, treneri, struka i tako dalje. Mislim da država daje u zadnje vrijeme dobar impuls da se u sportu uvede više i reda i da bude i više financija. Međutim, mislim da je nedostatak da se ne napravi jedan iskorak, a tu prije svega mislim na jednu poreznu olakšicu kao jedan alat kojim bi se više investiralo u sport, jer jednostavno ljudi koji rade i žive na terenu, po klubovima, po gradovima, pogotovo manjim gradovima nego što su naši regionalni centri i metropola, vide da se sport osipa. Jednostavno manje sportaša i treneri su nam sve manje motivirani. Dakle, moramo uložiti u struku i u mladost, jer ako ne, sve nove tehnologije će jednostavno napraviti onaj ključni iskorak da mladost počinju odvlačiti od sporta i već na nekim fazama se to i primjećuje. Gospodine Mateoni, hvala vam na uključenju u emisiju. Mi smo pri kraju emisije, ali tamo ste nas sjajno uveli u ovu samu završnicu. Hvala. Gospodine Kustiću, jedno je veliki profesionalni nogomet i veliki klubovi, reprezentacije i tako dalje. Druga dio priče su oni mali klubovi i male sredine koje zapravo stvaraju sve te nade i igrače, pa i trenere i tako dalje. Oni se bore sa jako puno problema. A početak problema su zapravo ljudi, entuzijazam i nema novaca i nema plaća. Kako riješiti to? A nogomet je još u povoljnoj poziciji u odnosu na druge sportove. Pa drago mi, ovo je o ovoj temi možemo, samo o ovoj temi možemo jako puno pričati. Ja apsolutno razumijem sad kad se ovo navodi. Sam dolazim iz sredine, dolazim iz Paga, iz Novalje i znam šta je raditi u klubu jer sam radio i sam i u jednoj maloj sredini na otoku. Tako da sigurno nije lako, pogotovo u tim manjim sredinama gdje su ljudi volonteri, ne rade za nikakvu plaću i nije lako. Ali mi sami kao savez apsolutno pomažemo u naše sredine, da sad ne izdvajam i navodim financijski koliko, ali imamo sigurno i osjećaj prema tome i obilazimo i te sredine i apsolutno im pomažemo u tome. A da postoji prostora oko ovih nekih i olakšica i poreznih i ovih, kad je u pitanju i sami treneri, što je sad rekao gospodin Mateoni i ostali i suci i delegati, sve ono što ide u te male sredine, što najviše financijski i košta te klubove, sigurno da ima, postoji tu još prostora i ja vjerujem da će se to i u budućnosti isto riješiti. Vrlo optimistično. Gospodine Paviću, primarno smo govorili večeras o infrastrukturi jer je to povod bio našeg današnjega razgovora vezano za kamp koji će biti u Velikoj Gorici i radujemo se, nadamo se njegovom što skorašnjoj realizaciji. Međutim, ovo što smo sada otvorili, o čemu se zaista jako puno može razgovarati, jako muči sve druge sportove. Dakle, ono što imamo taj vrh i tu kremu tog sjajnog dijela našeg sporta koji postiže vanserijske rezultate, toliko imamo zapravo problema u bazi. Kako riješiti te probleme u bazi da ne bismo ostali bez ovog sjajnog vrha i ove kreme? Pa i kako se misli na to i hvala Bogu nakon 16 godina smo dobili novi zakon o sportu koji dijelom se tiče i dobrim dijelom se tiče tih problema od stipendije našim vrhunskim sportašima prve, druge i treće kategorije da dobivaju jednake zaslužene iznose neovisno o gradovima iz kojih dolaze, o jednom priznanju trenerima, pa sufinanciranju rada u klubovima upravo za stručni rad i za sportsku opremu, svjesni poteškoća kojima se oni nalaze. Kažem, iako su primarna obveza gradova, ali mi tu pružamo itekako ruku i nastavit ćemo i kroz naše natječaje, jer svi smo svjesni da je baza ta bez koje nema ni vrhunskih rezultata u seniorima. Misli se na to i pomaže se itekako. Ono što je na nama je osigurati im što bolje uvjete, kao što je i Marijan rekao, rastu ulaganja. Ja se nadam da će se taj trend i nastaviti i kroz sljedeće godine, a počet korak po korak. Prvo kamp, pa idemo sa dva stadiona, pa onda dakle, dokle doguramo. Ja vjerujem da nećemo se zaustaviti na tome i da ćemo imati u budućnosti vrhunskih rezultata što se tiče nogometa. Da ne ostane samo svega. Kad ćemo, što ćemo, idemo reći barem neke godine. Evo, kamp, kad će prva lopta se zakuturati? Igralište. Kad će prva lopta? Pa rekao sam da se nadam da će se sva dokumentacija i dozvole riješiti do nove godine i da ćemo odmah početkom 24. krenuti u izgradnju. Ja se duboko nadam da bi to moglo kroz godinu i pol dvije se realizirati i završiti. Gospodine Paviću, svi ovi silni stadioni koje ćemo sada obnoviti, jako puno novaca, jako puno posla, jako puno projekata, natječajne dokumentacije, što znamo da u Hrvatskoj baš ne ide uvijek najjednostavnije. Pa evo, za 10 godina hoćemo sve to završiti. Prva dva i malo i ranije, ja se nadam. Hvala što ste bili gosti Otvorenog. Sretno s projektima. Držimo vas za riječ. Imam dobro pamćenje. Hvala vam lijepa.
Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam naravno ugodnu večer s programa Hrvatske radio televizije. Gledajte dalje Dnevnik 3.